100 grama maslaca spremiti u duboko zamrzavanje do upotrebe, znači oko sat vremena. Koristiti ukupno 700 grama brašna. Ja sam koristio 600 grama glatkog brašna i 100 grama kukuruznog brašna. Suhi Digo kvasac, standardni paketić 7 grama. 12 grama soli, 10 grama šećera. Dva i pol decilitra mlijeka. 180 grama kiselog vrhnja. 50 ml, pola decilitra suncokretovog ulja. Žlica blagog jabučnog octa dati će specifičnu rahlost i mekoću tijestu, ali možete izostaviti taj dio ako ga nemate. Mora biti mlako. Ukupna količina dobivenog tijesta je oko 1200 grama. Premazati s malo mlijeka. Ako ste koristili samo glatko brašno, znači 700 grama, bez kukuruznog, onda ne trebate premazivati s mlijekom. Ostaviti da se diže 45 minuta. Koristiti oko 300 grama šunke, šunkerice ili kuhane šunke kao odlična opcija za reciklažu ili još bolje dimljena pureća prsa. Sto grama čedara, 150 grama edamera, 100 grama mozzarelle. Jedno jaje i jedan žumanjak. 10 grama senfa. Prstohvat origana. Oboje, znači nadjev i bjelanjak, spremiti u hladnjak do upotrebe. Tijesto nakon 45 minuta dobro promjesiti. Nije ljepljivo kao što vidite za prste. Podijeliti na 5 jednakih loptica. Naribati četvrtinu, znači oko 25 grama. Ponavljati postupak. Promjer je 70 cm. Onaj bjelanjak koji ste sačuvali. Dio možete kao i ja zamrznuti, pa otopiti i ispeći neki drugi dan. Premazati razmućenim jajetom i posipati sjemenkama.
Ostaviti samo 15-20 minuta da se diže. Peći 25 minuta na 200 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, peći također 25 minuta, ali na 180 stupnjeva. Jel snimaš? Snimam, ali ovo nije normalno, šta je ovo? Napali nas. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za razne izvedenice i moje ideje sa tijestom koje bi volio da probate.